Još jedan izuzetno važan projekt uspješno se priveo kraju. Jedna od najboljih hrvatskih srednjih škola energetski je obnovljena. Srednja škola Matije Antuna Reljkovića. Nalazimo se u našoj poljoprivrednoj školi u Slavonskom Brodu. Investicija preko 5 milijuna i 200 tisuća kuna. Od tog 3 milijuna i 200 tisuća su bespovratna sredstva, znači sredstva iz Europske unije. I ovaj projekt je doista završen. Energetska ušteda je oko 71%. Bit ovog objekta je, pored obnove ovojnice i termoventila, je da se u stvari sa starih energenata, sa ložulja, prešlo na plin, da je ovdje jedna moderna kotlovnica napravljena, što će imati još veću ulogu zato što ova škola nalazi se u Slavonskom Brodu, a znamo kako ovdje imamo problema sa onečišćenim zrakom. Znači, pored sve uštede energije, bitno je da ovdje čuvamo naravno i okoliš. Iza ove srednje škole istaknuto je puno rezultata, tako da je nesumnjivo zaslužila energetsku obnovu. Koja je od svih objekata koje smo radili, evo i najveća. Najveći zahvat, zasigurno kvalitetniji uvjeti kao i sve ostale škole koje smo obnovili, koje obnavljamo, bolji uvjeti za učenike, bolji uvjeti za nastavnike, za sve zaposlenike škole. Želim svima puno uspjeha i sreće u budućem radu i puno uštede i energiji, a i financijski, ali sve se to, kao što sam rekao, već više puta vraća u sustav. Ravnateljica škole ne krije oduševljenje postignutim. Presretni smo, znači, što je ovaj naš projekt, koji moram reći da je to 10. projekt kojeg izvodimo tijekom ove školske godine, završio, jer je iziskivao jako puno truda, suradnje, vođenja brige o samoj nekretnini koja je dobila jedan ovaj novi oblik. Već se vidi ta razlika kod grijanja u zimskim dijelovima. Promijenili smo malo identitet, vanjski identitet škole sa jedinim razlogom da postanemo intrigantni izvana kao što smo iznutra. Ovo je već četvrti ugovor koji smo odradili sa županijom. Evo, koliko ste čuli, na zadovoljstvo župana ovoga i županije. Nadam se da nastavljamo dalje. Projekat je bio dosta velik, dosta zahtjevan, ali evo, sve se završilo u roku ovoga i na vrijeme. I nije bilo dodatnih troškova ni ostali stvari koje prate projekat. Kao i moji prethodnici, a siguran sam prije svega učenici, pa djelatnici, pa investitor, pa izvođač radova, tako i ja i moje kolege, dijelimo zadovoljstvo što smo ovaj veliki i možda najzahtjevniji projekt obnove na području Brodsko-posavske županije uspješno priveli kraju. Zadovoljstvo je vidjeti, ovo su prekrasni ambijentalni uvjeti, motivirajući za još veće napore i sigurno još veća postignuća koja će ova škola, dakle svi i učenici i djelatnici, siguran sam, i u vremenu pred nama još više napraviti, još veće iskorak. Srednja škola Matije Antuna Reljkovića, peta škola od njih 10 koju je Brodsko-posavska županija uz europske fondove energetski obnovila. Vjerujemo kako ćemo do kraja ovoga mjeseca svih 10 objekata staviti u funkciju. Dakle, ukupne vrijednosti gotovo 34 milijuna kuna. Jako nam je drago i sretni smo što možemo na taj način osigurati bolje i kvalitetnije uvjete rada u našim školama. Što se tiče poljoprivredne škole, evo vidite danas, ovdje je uvijek puno aktivnosti. Ovo je škola koja sa razlogom nosi jednu titulu prestižne škole, ne samo na području Brodsko-posavske županije, nego i na području Republike Hrvatske. A upravo u ovom ugodnom prostoru obilježen je rad i trud mladih ljudi. Naime, u sportskoj dvorani škole održana je 31. županijska smotra učeničkih zadruga, a posebnu pozornost privukli su roboti. Naša robotička se evo pokazuje jedan robot sa displejom koji su učenici sami izradili program, sastavili tog robota. Eto, ispala je jako lijepa i zgodna atrakcija, jer ona isto poput Sinjske alke pokušavamo dobiti koplje u sridu. Korajemo od gline pravljene figurice i košare, ove od keramike rađene. Radili smo šumeće kulice od mirisne svijeće, sapune
imamo sokove i pekmeze od šipka. Radili smo i balzame za usne od vanilije i kokosa. Ovom prilikom učenici su se mogli upoznati i sa starim zanatima, kao što je umijeće pravljenja posuda i sličnih predmeta od gline. Sviđa mi se, sjećam se da je moja sestra u osnovnoj, oni su isto radili tako te zdjele i donijela je kuću ovako malu, malo veću od pepeljare i bilo, rekla da je bilo baš zanimljivo, isto su na ovaj način to radili. Jedno još uvijek stoji kod kuće. Mi smo sad krenili malo po cijeloj Hrvatskoj, po školama, kako malo pokazujemo djeci kako se to radi, kako se to nekada radilo, živilo od toga i to su umjetnička djela, taj moj zanat, lončarstvo. A radile su se i potkove, u tome se okušala i učenica Tamara. Sada sam pokušala praviti potkovu, pa mislim da je to jako težak posao i mislim da mi baš i nije uspjelo. Mi nismo nekakav, ajde da tako kažemo, posao koji može konkurirati sa visokim tehnologijama. Međutim, imamo neke druge kvalitete, a to je da ipak je to dio nekakve baštine, dio kulturne baštine koju bi trebalo na neki način sačuvati. I za kraj županu jedna potkova za sreću. Evo jedna za sreću, izvolite. Ima još.